Brojna poznata imena iz svijeta nogometa zaigrala su na livenjskom humanitarnom glazbeno-sportskom spektaklu Srce Livna. Pa prije svega pozdrav svima. Igrali smo utakmicu prije 7 dana u Rnovićima i ozlijedio sam koljeno, tako da bolje da budem pomoćnik Daliću. Poprobat ću se u poziciji trenera. Dobro, znači koristit će vaše trenerske usluge, a mi ćemo malo kasnije vaše novinarske. Može? Može, može, bez nekih problema. Vidjet ćemo se. Drago mi je prije svega što kupilo ovoliko svijeta, jako lijepa inicijativa i od strane Hrvatskog nogometnog saveza. U ovih dana smo svjedoci nekih nemilih događaja, tragedije koja se dogodila u Grčkoj Ateni. To je ono što nema veze nikakve sa nogometom. Ali ovo su neke lijepe stvari zapravo koje treba promovirati. Uvijek se rado odazovete ovakvim i sličnim aktivnostima, ako se ne varam. Pa je, zapravo najmanje što čovjek može napraviti, naravno ako ima slobodnog vremena i ako nije na putu, da se odazove ovakvim lijepim inicijativama. Dajte mi molim vas prve dojmove, evo, s utakmice, kako vam se sve to čini? Jako lijepo. Dobar je razlog zašto smo tu, to je ono najključnija pomoć ljudima u nevolji. Zato nam je drago što smo tu, svaki čas Zlatku Daliću, svaki čas svim ljudima u Livnu što su toliko srca nas primili. Jako, jako lijepi dan, poseban. Kako je igrati na terenu protiv Livnjaka? Pa teško, tvrdi su, imaju karakter ko pravi Livnjaci, to je jedan čvrsti kamen i pravi kraj. Svakem čast, bore se dobro, pak malo više iskustva na našu stranu. Koliko se vi često uspijete vratiti na nogometni teren, odnosno koliko si često dozvolite taj luksus da zaigrate? Jako rijetko, nema više hrskavice, koljena su poderana, ostavilo je sve to traga, ali hvala Bogu, vrijedilo je. Vrijedilo je, tako da kad mogu odigram malo, kasnije će biti puno leda, puno liječenja, puno otoka, ali sve pet, nogomet je prekrasno. Pa najprije treba pohvaliti sve koji su danas došli ovdje i da imaju utakmicu, humanitarnu utakmicu. Pohvaliti sve ljude koji su došli, evo puni je stadion i zaista prepoznat se u našu akciju, humanitarnu akciju, da pomognemo onima koji je to potrebno. Nije lako danas doći putovati u Livno i odmori su, ljeto je, ali ovi dečki su došli, potrudili se, da li nama jedan značaj, da li Livno jedan značaj, da li u akciji značaj i zaista hvala svima. Nije ih bilo, vjerujem, teško dovući u Livno, je li tako? Pa nije, ali evo, zaista puno ih je došlo i ljudi koji su došli ovdje pomoći u akciju, služuje zaista sve pohvale. Na stadionu Zgona ovaj događaj organizirao nogometni klub Troglav uz podršku grada Livna. Pa evo vidite, ugodna, vesela. Imali smo 3 dana kampa, ovo je sad, ajmo reći, vrhunac onoga što će se događati na Zgonima ovo ljeto. Pa sad imamo humanitarnu utakmicu, nakon nje će biti humanitarni koncert gdje će Prljavci imati svoj koncert. Nastupit će još Mato Bulić, Tiho Orlić, Tarapana Band, Ludvig Band i Ličke Drosić. Znamo da pobjednik nije važan kod humanitarnih utakmica, ali evo, kakve su prognoze? Pa ja volio da Livnjaci pobjede. Navijam za Hrvatsku, ali u ovom slučaju volio da moji pobjede. Evo, svojevrstan domaćin ovog spektakla, dajte mi se malo osvrnite kako je bilo biti domaćin ova 3 dana i evo danas. Pa naravno, mi kao grad Livno podržavamo ovakve akcije i nekakvom zajedničkom inicijativom prije koju godinu došli smo do ideje da napravimo kamp Zlatka Dalića ovdje na gradskom stadionu, da napravimo i obličimo u jednu humanitarnu akciju. Prošle godine je to bilo fantastično, nadam se da će ove godine biti još bolje. Mi kao domaćini, kao grad Livno, možemo biti ponosni, doista svaki građanin Livna, što imamo priliku imati našeg Zlatka. Bez njega sve bi ovo bilo drugačije, sigurno. Stoga možemo samo zahvaliti njemu, nogometnom klubu Troglav, svim udrugama, svim sponzorima, medijima, sportašima, glazbenicima koji dođu vrlo rado u naše Livno, da zovu se našoj akciji i doista šaljemo jednu pozitivnu sliku iz Livna zajedništva. I ono što je najvažnije, rekao bih, jedne poruke da i kroz ovakve akcije skrbimo o onim ranjivima, a evo to su ovaj put 4 udruge za koje je ova humanitarna akcija. Cjelokupan prihod od prodanih ulaznica za nogometnu utakmicu i koncert doniran je humanitarnim i dobrotvornim udrugama iz grada Livna u svrhu potpore njihovom radu i djelovanju. Recite mi, šta se ovo događa danas u Livnu? Koncert? Kakav? Humanitarni. I šta još? Za Zlatka Dalića, za pomoć udruge svima. Svima pomoć udruge. Za nogometaše, za svi vode.
I zašto ste vas dvojica došli? Sportpis. Vlatko Dalića, na sportpis igrači. Odlično. I za svih igrača, za čitav klub, svih pozdravljam u moje ime. Jel vam lijepo? Kakva je atmosfera? Top, lijepo. Ima puno ljudi, puno svi, taj mir je ekstra. Mir je isto ekstra ovdje, isto ekstra. Tisuće posjetitelja došle su dati svoju podršku. Došao sam ovdje kako bi podržao ovaj skup i ovaj veliki koncert, jer za nas je ovo nešto što je neponovljivo. Ovo je jedinstveno, jer ja mislim da samo Livno ovako može skupiti ovako velikana koji jesu iz Livna, a Zlatko Dalić naravno najznačajniji. Jednostavno, kad mi jedini smo koji možemo ponuditi takvu manifestaciju, onda to trebamo doći podržati. A došlo da vidim, vrati, da ovo je naša reprezentacija, naše Livno, i malo kako odigraju, tu su mi djece koje jedva se čekalo da vide to. A zbog toga sam najviše došao. Pa i tu sam rođen, tako da jedva sam čekao kad će doći svoj Livno. Evo, koga vi djeca najviše volite vidjeti od ovih igrača? Čuj, sam sam igrao nogomet, pa tako da volim vidjeti, evo, djeca im vole vidjeti Šukera, ja, Vjera i ovoga Dalića. A i ostale mnogo ne sve. I kakvu atmosferu očekujete? Pa, što da kažem, jednu prijateljsku, jednu lijepu, jednu ugodnu, fantastičnu za naše Livno. Pa, puno je razloga, svi su vatreni, oni moje generacije. Uglavnom tu ja sam isto vatrni, zatim humanitarni događaj, dakle sav prihod ide u humanitarnim udrugama, što je jedna jako izuzetna i dobra stvar za sve ovo. Tu su naši vinaci, naši susjedi, želim ih podržati i biti dio tog svega. Evo. Ovdje sam, znači, da pružim podršku ovoj svečanosti. Drago mi je kad vidimo ovoliko i broj ljudi i nadam se da neće biti samo druga, nego da i treća i četvrta i dalje da bude, znači, jedan tradicionalni spektakl ovdje u Livnu. Da vidim kako igraju naše Livnaci i naši vatreni. I što misliš, ko će pobijediti, zašto? Naše vatreni, jer ja mislim da su više trenirali, da su se malo više trudili. Svakako sada vode, pa zato. A među njima smo vidjeli i neka poznata lica. Pa došao sam kao prvo veliki humanitarno sportski glazbeni spektakl i došao sam da podržim naravno čitavi projekat ove prekrasne manifestacije koja se događa centar svijeta danas je u Livnu. I što kažete, kakva je atmosfera? Fenomenalno, baš sam općenjen sa količinom ljudi, posjetom i dobrom organizacijom i sve, fantastično. Ovo danas što se događa u Livnu, odnosno humanitarna utakmica i humanitarni glazbeni zapravo spektakl, postaje u Livnu već jedna prelijepa tradicija. Znači, ovo se evo i prošle godine održalo i ove godine se nastavilo. Prethodi tome kamp, dječji kamp, u kojem na ovom terenu imaju priliku djeca sa prostora cijele zapravo Bosne i Hercegovine učiti od najboljih imena, od reprezentativaca svjetskog glasa, tako da je to jedno prekrasno zadovoljstvo u ovo vrijeme, ja kažem, posebno godišnjih odmora. A na poseban način ne raduje što to, kao što sam kazala, ima humanitarni karakter, gdje naše malo za sve njih znači mnogo, tako da evo, pozdravljam i čestitam svim našim organizatorima koji su bili uključeni u ovakvu jednu aktivnost, da nastave sa ovim, da to doista zaživi i da budemo uvijek u funkciji i za potrebe onih koji očekuju našu pomoć. Ovo je drugi put da se ovaj događaj održava u Livnu, a vjerujemo kako će postati tradicija te se održavati i svake naredne godine.